Od jučer i službeno, Brođani mogu odvajati otpad u dvije nove posude. Jesam dobio i znam da se odvaja plastika i ostali papir i sve ostalo što treba, normalno da ima sve upute gdje šta treba i tako i trebalo, ta disciplina treba da bude. Do sad su se posebno razvrstavali samo papir i plastika i to isključivo u zato namijenjene vreće. Od početka godine građanima su podijeljene posude i za bio otpad. Jedno duže vrijeme imamo po pilot projektu, znači se prikuplja već bio otpad, ali to bio samo znači na području mjesnog odbora Ante Starčević. Znači, a od juče samo su se znači pridružili još u odvoz sa drugih mjesnih odbora na području grada. Tako svi Brođani od sada imaju mjesto na koje će baciti primjerice kore i ostatke od voća i povrća, ljuske od jaja, a time i značajno smanjiti količinu komunalnog otpada. Hoćete li odvajati otpad? Pa normalno, odvajam ga stalno već u one vreće i do sada, i staklo i plastiku i sve. Zato postoje jasna pravila. U posude za bio otpad, kažu komunalcu, najbolje je otpad izravno bacati. Eventualno neki ubrus, papirnat ili nešto što se tiče kuhinskog otpada, jel pa odloži tako u kantu. Ili eventualno obložiti zbog sebe, jel, i zbog manjeg održavanja pranja posude nekom folijom ili nečim što će njima pojednostaviti održavanje, ali da se to ne istresa, jel, kod nas u kamion. Kad je o plastici riječ, apeliraju na građane da kao i do sada koriste vreće koje će kad ih napune ubaciti u posudu. Cijene se za sada neće mijenjati, ali iz komunalca najavljuju izradu novog cjenika. Ovisit će o broju odvoza naravno za građane koji će znači razdvajati taj korisni otpad. Trebali bi i manje plaćati, jasno, zato što će imati znači manje tog komunalnog miješanog. I onda će manje cijenu imati odvoza računa. Građani koji nastave bacati sve u jednu kantu imat će više smeća, pa će za njegov odvoz više i platiti. Bio otpad odvozit će se jednom tjedno prema utvrđenom rasporedu.